Poštovani gledatelji, dobro večer u Dnevniku naše TV. Aktualna politička situacija i pripreme zakona koji bi trebali ići u parlamentarnu proceduru bile su glavne teme današnje sjednice HDZ-a u Mostaru. Kako je naglasio čelnik HDZ-a dr. Dragan Čović, ključna pitanja treba riješiti do izbora. Tek onda se kaže možemo posvetiti i socioekonomskim reformama. Plan je da se u iduća dva mjeseca riješi i izborni zakon. Paralelno radi se na rješavanju akcijskog plana za članstvo u NATO-u. Vidjeli ste da imamo problema oko parlamentarne većine i naš zadatak je da pokušamo ne izgubiti naredne dvije godine kad je u pitanju funkcioniranja izvršne i zakonodavnosti. Vidjeli ste čak kako se to promijeni oko jednog pitanja koje je istina suštinsko ili je vrlo bitno u Bosni i Hercegovini kad su u pitanju akcize, znači kad je u pitanju fiskalna politika u Bosni i Hercegovini, pa ste vidjeli kako smo zamijenili uloge koje je većina, odnosno ko čini opoziciju, ako opoziciju, ali to smo imali za očekivanja i već se dešavalo na federalnoj razini. A i u federaciji se lome koplje u vezi nekoliko zakona. Zakon o mirovinsko-invalidskom osiguranju je samo jedan u nizu o kojem nema konsenzusa između koalicijskih partnera HDZ-a, BiH i SDA. O aktualnoj političkoj situaciji u zemlji razgovaram s predsjednikom federacije Marijkom Čavarom. Gospodine Čavara, dobrodošli u Dnevnik naše TV. Hvala lijepo na pozivu i pozdrav svima gledateljima naše TV. Cijeli dan sastanci u HDZ-u završili su. Jeste li nešto odlučili? Pa dobro, svaki sastanak donese neku odluku. Znači, nakon dvije godine i 10 dana od kad smo izabrali vijeće ministara i vladu federacije, na neki način to je prigoda da sagledamo što se uradilo u proteklom periodu. I naravno, mi već više puta iskazujemo nezadovoljstvo onim učinjenim koji smo imali u ovom tijeku mandata. S druge strane, svjesni smo da za godinu dana i nekih mjeseci, nekih 13 mjeseci, će biti raspisani novi izbori, eventualno koliko steknu se uvjeti promjenama izbornog zakona, jer smo svjesni da u postojećim odlukama Ustavnog suda, imajući u vidu i kakve će biti njihove odluke 1.7. po pitanju apelacija izbora za Dom naroda, moramo raditi na tome da stvorimo uvjete da se uredi odnosi u Bosni i Hercegovini, da sve one probleme koje smo rekli da treba riješiti u federaciji pa i provođenje odluka Ustavnog suda po pitanju neustavnih ministarstava na razini Federacije Bosne i Hercegovine, ali isto tako ono što nam je velika obveza koju smo preuzeli, koju smo rekli da ćemo rješavati, to je da svi oni branitelji kojima je oduzeto pravo, stečeno pravo, legalno stečeno pravo u okviru braniteljske populacije, da temelju pripadnosti Hrvatskom vijeću obrane, da ćemo vratiti u prava i, nažalost, zbog obstrukcija koje imamo u federalnoj, prvenstveno na federalnoj razini, to nismo u potpunosti učinili. Prvenstveno govorim oko onih branitelja koji nisu bili u drugostupanjskom postupku žalbi na timu za koordinaciju revizije. Odnosi se i na one koji su imali drugostupanjsku žalbu na Vrhovni sud i evo pokušaj da to kroz zakon vratimo da odlučuju na drugom stupnju županijski sudovi. Nije bilo spremnosti da se na takav način provede odluka Ustavnog suda, a moram napomenuti da je to prijedlog bio i Vrhovnog suda kako da se to uradi, jer oko 2.500 predmeta da se riješi na Vrhovnom sudu trebalo bi još nekih 2 godine, a moram podsjetiti da svi oni koji su se žalili na Vrhovni sud su izgubili trenutno prava kad je ili pregledala inspekcija ili tim za reviziju. Kako to riješiti kad vidimo, evo, kada je riječ i o trošarinama, parlamentarne većine na razini države nema, još uvijek. Dakle, kako vi to gledate iz perspektive predsjednika federacije? Pa rekao sam, jedno nezadovoljstvo znači što imamo sve pretpostavke da puno toga napravimo, da ovu zemlju uredimo na najbolji mogući način, da u pruženu ruku od Evropske unije, kroz evropske integracije, pruženu ruku od NATO saveza, ono što ste rekli, evo da ove godine dobijemo i map koji ćemo nastojati realizirati članstvo u NATO-u, a druge strane, ove godine nam je cilj da dobijemo kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji, bez obzira kakve sve turbulencije prolazi Evropska unija i uporedo znači tome što imamo ove probleme koji neko čini se stalo nastoji potencirati kvazi problemima, tipa kad će se slaviti neki narod, dar jednog entiteta oko revizije presude koja u suštini to i ne može biti jer zato nema. To znamo, ali kako riješiti ključna pitanja? Upravo to vam govori. Znači, očigledno da imamo jednu strukturu političkih stranaka, političkih aktera koji ne želi rješavati te probleme. I logično bilo da mi... Što HDZ želi?
da mi koji smo kao članovi, na neki način partneri u vlasti, na temelju dogovora koji smo postigli, očigledno nismo uspjeli dogovoriti sva rješenja koja želimo rješavati, počeo od provedbe odluka Ustavnog suda na ustavnosti ministarstava, od vraćanja prava branitelja i svega onoga drugog što bi uredilo oblast državne uprave, ne postoji spremnost da se kroz dogovor, kroz redoviti put to rješava. Zato smo danas, ovo što ste već rekli, što je predsjednik u svoj izjav rekao, želimo da jasno kažemo stav kako riješiti određene probleme, predložiti za te probleme konkretna rješenja, zakonska rješenja i staviti u parlamentarnu proceduru. Na neki način, evo, nek se svi oni koji su kažu da su deklarativno, da su za zakonitost, poštivanje ustavnosti i odluka Ustavnog suda za poštivanje prava hrvatskog naroda, poštivanje prava branitelja na brzo i pravedno odlučivanje po njihovim zahtjevima, nek kažu kakav je njihov stav. I mi ćemo to, bit će to najveći test po pitanju izbornog zakona koji ćemo predložiti, izmjena izbornog zakona na državnoj razini, jer je to zakon... Je li ovo malo preoptimistična možda izjava gospodina Čovića da će se izborni zakon riješiti iduća dva mjeseca, da bi se trebao riješiti? Pa vidite, uvijek postoje znači mogućnost da bilo što kažete da vas demantira neka stvarnost. Ono što bilo realno, bilo da se završi u tom periodu i normalno da predsjednik želi motivirati sve one koji danas nekako drugačije razmišljali. Ne bi to ali želio kako da to riješiti iduća dva mjeseca ako do sada nismo uspjeli se pomaknuti s mrtve točke? Pa vidite, budućnost je teško predvidjeti. Ja ne želim je predviđati, ali naša želja to riješimo naravno dva mjeseca kako bi se posvetili svim drugim pitanjima koja su jako važna. Nastavimo stalo objasniti i čitavoj javnosti, ali isto tako i političkim partnerima da opstruiranjem, da zadržavanjem čine štete prvenstveno svojoj političkoj stranci, svom narodu i da to ne donosi nikome dobro. Postoji li ikakav dogovor HDZ-a i SDA o izmjenama izbornog zakona? Pa vidite, postoji niz dogovora. Pitanje je samo kad će neko reći da li nešto vrijedi što smo dogovorili ili ne vrijedi. Puno puta smo došli do jedne faze dogovora i razgovora i pregovora u ranijim međustranačkim sastancima. Bila je na neki način strategija da sa najjačim partnerom unutar bošnjačkog korpusa, političkom strankom SDA, napravimo partnerstvo u kojem će definirati osnovne ciljeve djelovanja u Bosni i Hercegovini. Isto tako da s njima prvo dogovorimo određena načela, pa da onda to dogovaramo sa svima drugima koji čine politički život. U ovom trenutku ne postoji jasan dogovor oko tih rješenja, jer da postoji, onda bi išli normalno, ne bi išli na ovaj način da predlažu naši zastupnici. Ali isto tako moram reći zbog javnosti i istinitosti, znači prijedloge, veći dio prijedloga koji predlažemo izborni zakon je dio prijedloga od strane SDA. Na koji način riješiti mogućnost da svaki narod u Bosni i Hercegovini bira svoje predstavnike, što je osnovni temelj demokracije i ustrojstva Bosne i Hercegovine, načela opstanka, nastanka i opstanka Bosne i Hercegovine. Kako će se HDZ ponašati ukoliko se ne dogodi promjena izbornog zakona? Ukoliko SDA ne pristane možda na neke prijedloge HDZ-a? Pa mi ćemo tražiti zasigurno partnere, znači i u Hrvatskoj i u međunarodnoj zajednici, da se temelji Bosne i Hercegovine ne smiju dirati, da ne mogu planirati građanske stranke izabirati hrvatske predstavnike, a da će desne nacionalne stranke birati Bošnjaka, birati bošnjačke predstavnike. Mislim da to je apsurd i to je put u nestanak Bosne i Hercegovine. I želimo to ukazati svima da jedini put u prosperitet Bosne i Hercegovine, napredak Bosne i Hercegovine, u poštivanje jednog temeljnog načela koje je zapisano i od Zavno Biha, pa da, evo, do referendumskog pitanja, a ne treba puno ponavljati, ali sam ću reći referendumsko pitanje bilo da li smo znači ravnopravnost Srba, Muslima, Bošnjaka i Hrvata. Prema tome, na tome možemo graditi budućnost i na čem drugom. Ajmo malo o federaciji. Kako ocjenjujete koaliciju HDZ, SDA, SBB? Je li stabilna? Pa vidite, javnost dosta zna koliko je stabilna, znači ukoliko ona nije sigurna kod svakog novog zasjedanja bilo kojeg doma parlamenta federacije, jasno da to čini jedan veliki problem kako što bolje da funkcionira Federacija Bosne i Hercegovine. Nažalost, mi smo u takvoj situaciji da alternative i ta koalicija neke normalne nema, jer imali smo ranije Demokratsku frontu koja je bila nekih par mjeseci u partnerstvu za vlast. Znamo na koji način je funkcionirala, kakva poglede imaju, pa mogu mu reći totalno neutemeljene na ustavnom uređenju Bosne i Hercegovine, nešto slično kao i SDP. I oni znači zagovaraju neku građansku državu koja uopće nije Bosna i Hercegovina, nego zamišljaju neku građansku koja će ostvariti dominaciju Bošnjaka. Na tome to je jasno prepoznato i u tom okolnostima, znači u kojima imamo žestoki sukob između lidera SBB-a i Stranke demokratske akcije, to se sukob normalno prenosi na niže razine, na sve instance funkcioniranja federalne vlasti i da onda je pitanje kad će se skupiti određena većina. Pa imali smo evo glasovanje
o rezoluciji u kojoj se osuđuje bilo svaka etno-nacionalna podjela, a ta rezolucija napravila čisto etno-nacionalnu podjelu na bošnjački dio Zračkog doma i na hrvatski dio. Ajmo malo o trošarinama. S obzirom evo da vlasti nisu ispunile obećanje da je to MMF-u, izvjesno je kako će dakle, sredstva iz druge tranše MMF-a kasniti. Sad već po nekakvim najama Denisa Zvizića prolongiran je taj rok do sredine travnja. Vjerojatno će biti operativna tek na jesen. Kako će do tada federacija funkcionirati? Kada je prva ona tranša kasnila, kasnile su i plaće. Dakle, očekuje li nas sad dakle, pad potrošnje, ugrožavanje plaća, mirovina, invalidnina? Pa ja nastavim da evo, treba imati u vidu uvijek sve moguće scenarije odvijanja nekih procesa. U svakom slučaju, ja ipak vjerujem da će biti toliko razuma da se oni uvjeti koji postoje Međunarodni monetarni fond da će se usvojiti. Razumijem potpuno sve oni koji smatruju da će se opet povećati troškovi života u Federaciji Bosne i Hercegovine. Međutim, moramo biti svjesni da bez sredstava iz Međunarodnog monetarnog fonda neću da sad zbog čega smo došli tu situaciju, trebalo bi dužu analizu, ali zasigurno teško možemo održati stabilnost i fondova i svih onih isplata iz proračuna koje se evo, tiču svih socijalnih kategorija, braniteljskih kategorija itd. Da, ali sad je očito da će vjerojatno kasniti ova tranša. I to je prevažno. Pa vjerovatno će se opet pribjeći nekim kratkoročnim pozajmicama kako bi se prebrodio ovaj nedostatak likvidnosti proračuna, ali zasigurno moramo tražiti rješenja. Oni koji su najugroženiji socijalne kategorije, braniteljske kategorije, ne smiju doći u opasnost da ne dobiju na vrijeme svoja prava koja im pripadaju koristeći sredstva iz proračuna. Evo za kraj, najaktualnija tema koja nije zaobišla ni federaciju je krah Agrokora. Kako će se to odraziti na proizvođače i dobavljače iz federacije? Kako imate informacije? Jedan od zaključaka danas je isto tako da svi oni dužnosnici iz Hrvatske demokratske zajednice doprinesu maksimalno da se što manje od negativnih posljedica odrazi na Bosnu i Hercegovinu. Jasno da sva poduzeća koja su na neki način dio sustava Agrokor, da posluju u Bosni i Hercegovini po zakonima Bosne i Hercegovine i da imajući u vidu ta zakonska rješenja, nastojimo osigurati da ta poduzeća dalje rade, da se zaštiti dobavljači, naravno sva radna mjesta. Gospodine Čavara, hvala vam najljepše što ste došli i bili gost Dnevnika naše tele. Hvala vam na pozivu i pozdrav svim gledateljima.